Dobar dan svima, dobrodošli na drugi sat nastave informatike za 8. razred. Nadam se da ste uočili sve prednosti i nedostatke ovakve online nastave kao pravi informatičari veterani, da ste uočili sve naše greške u video uracima, bilo slučajne, tehničke, namjerne, nenamjerne, logičke i da ste ih uspješno sa svojim nastavnicima prepoznali i ispravili. Današnji ishodi su navedeni na ovom slajdu, a ono na što bismo željeli skrenuti posebnu pozornost, to je natjecanje Kokan bez granica, koje je također odgođeno, ali nudimo vam mjesto gdje možete pronaći zadatke sa prethodnih natjecanja, kao i zadatke sa natjecanja Dabar i Infokupa. Zaključili smo da ta tri uređaja u stvari nisu ništa drugo nego tri logička sklopa koja smo spomenuli prošli sat i s kojima smo se upoznali. Znači, logički sklop ili, odnosno A plus B, davao nam je bijelo staklo na izlazu samo ako smo ubacili i na ulaz A i na ulaz B bijelo staklo, odnosno ako smo imali nulu na oba ulaza, tada smo imali i na izlazu nulu. U svim ostalim situacijama na izlazu je bila jedinica. Drugi uređaj nije ništa drugo nego zamjena za logički sklop I, gdje smo na izlazu imali obojano staklo samo ako na ulaz A i ulaz B smo ubacili obojano. Odnosno, tu nam je bila jedinica ako su A i B bile jedinice. I treći uređaj koji je bijelo bojao, obojano je bijelio, negacija, znači nulu pretvara u jedinicu, jedinicu u nulu. Pitanje je glasilo, znači što trebamo imati na ova četiri ulaza da bi na kraju imali bijelo staklo. Dali smo vam uputu za jedno rješenje, a rješenja su bila tri. Ovo je prvo ponuđeno rješenje. Kada smo imali na A i B ulazu boju, na C i D bijelo staklo i kombinirajući ove sklopove došli smo do prvog rješenja. Drugi slučaj je onaj za koji smo ponudili pomoć pa smo naveli da je na jedno mjesto potrebno ubaciti samo bijelu boju, a na preostala tri obojano staklo, znači ovo je slučaj kada opet na izlazu imamo bijelo. I treće rješenje, odnosno treći slučaj, ako u sva četiri ubacimo boju, vjerovali ili ne, na kraju dobijemo bijelo staklo. Kako smo došli do rješenja zadatka? Naravno koristeći tablicu istinitosti. Možda ova tablica malo izgleda nezgrapno, ali kad jednom naučimo kako je popuniti, poslije nam nijedan logički sklop neće predstavljati problem. Krenuli smo od onih jednostavnih logičkih sklopova gdje smo imali dva ulaza A i B i vidjeli smo da imamo četiri kombinacije, odnosno četiri moguće situacije kada je na ulazu 0, 0, 0, 1, 1, 0 i 1, 1. Pa sa tri ulaza imamo osam mogućih kombinacija, a u našem zadatku imali smo četiri ulaza i 16 mogućih kombinacija. No to nam ne bi trebalo predstavljati problem. Krenuli smo od prvog logičkog sklopa A i B, to je ona situacija kada imamo jedinicu jedinu u slučaju ako su A i B 1. Znači to su ova četiri zadnja reda, a u svim ostalim kombinacijama pišemo 0. Potom smo htjeli to negirati, znači to nam je ovaj ovdje prvi crveni trokutić i jednostavno smo nule pretvorili u jedinice, a jedinice u nule. Slično smo napravili sa ulazom C koji smo odmah u startu negirali, pa smo nule na ulazu C pretvorili u jedinice, a jedinice na ulazu C pretvorili u nulu. Potom smo sad
trebali izračunati koliko je C potez i D. Znači, to je ona kombinacija kada nam je trebala biti u jedinica u ovom stupcu C potez i kad nam je trebala biti jedinica u stupcu D, da na kraju dobijemo 1. I evo, malo smo se pomučili i pronašli sve moguće kombinacije. I na kraju smo trebali pronaći ili između ova dva žuto označena stupca, znači ili jedan ili drugi stupac trebali su imati oznaku 1 da bismo na kraju dobili jedinicu. Označili smo sve potrebno i uvidjeli da postoje 3 situacije kada nam je ovdje izlaz 0. Znači, to je ovaj red i zadnja 2. Osim zadataka sa Dabra, takve zadatke susretali smo i na školskim natjecanjima, županijskim natjecanjima, državnim natjecanjima. Evo, ovo je primjer zadatka sa školskog natjecanja iz 2018. gdje je trebalo, osim popunjavanja tablice istinitosti, i nacrtati logički izraz. Da bismo riješili zadatak, da bismo nacrtali tablicu istinitosti, bilo je potrebno ispisati sva moguća stanja za 3 ulaza A, B i C. Naravno, njih ima 8. I potom krećemo u popunjavanje stupca B puta C. Nakon što riješimo taj stupac, gledamo ga u kombinaciji sa A plus B puta C, pa dobijemo rješenje za predzadnji stupac i na kraju dolazimo do konačnog rješenja kad sve to negiramo. Sad možete zaustaviti ovaj video i pokušati riješiti zadatak sami uz pomoć ove tablice. Ovo je bilo slikovno rješenje, nacrtan logički sklop koji se sastoji od 3 osnovna logička sklopa, posljednji je, kao što vidite, negacija. Tablica istinitosti, nećemo dublje ulaziti u njeno komentiranje, već smo objasnili sistem, a ovdje nam je ponuđeno na kraju i rješenje. Za one koji žele, hoće i vole više, na stranici informatika.azo.hr, odnosno popularnom infokupu, pronaći ćete zadatke sa svih prethodnih natjecanja. Znači, u rubrici osnove informatike pronaći ćete i zadatke sličnog tipa, ali možete provježbati i ostale. Klokan, kako je izgledao prethodnih godina, koji su bili zadaci i rješenja, možete pronaći na stranici matematika.hr i pripremiti se za neko naredno natjecanje. Ako želite se još malo više igrati s logičkim sklopovima, slobodno instalirajte ovu aplikaciju na svoje računalo, znači upišite u pretraživač logisim i pronaći ćete besplatni alat za uvježbavanje logičkih sklopova. Ako ste zadovoljni svojim znanjem o logičkim sklopovima, možete preći na novu aktivnost koja će vam sigurno biti zanimljiva. Iskoristite trenutnu situaciju, iskoristite svoje druženje u virtualnoj učionici kako biste napravili nešto korisno. Osmi razred se bliži kraju i vjerovali ili ne, kraj školske godine će veoma brzo stići. Zašto ne biste napravili uspomenu za kraj ne samo ove školske godine, nego svih proteklih 8 godina kada se družili sa svojim prijateljima unutar razreda i škole? Pronađite na mrežnim stranicama škole različite fotografije sa priredbi, natjecanja, izleta i napravite nekakav kolaž, videomaterijal, spomenar, brošuru, nešto što će vam biti zanimljivo pogledati sada, ali isto tako još zanimljivije za 10-15 godina. Eto, toliko za danas. Surađujte u virtualnoj učionici i lijep pozdrav!